Sam možda pozdravila bih predstavnike medija, naše Đuro Rešanina i Ranku i Željka Beka. Pozdravljam također predstavnike Brodskog kola, gospodina Zvonimira Tovnija i gospodina Josipa Pečevića. Posebno pozdravljam naše goste iz Trizivojne, Šumeća, Slavonskog Broda, Kupine, Ivanovca i Starog Slavnika. Zašto je nastao ovaj koncert? Onaj tko pjeva dostupno molim. Korizma kao vrijeme duboke pobožnosti potiče nas na molitvu, post, odricanje od nečega ugodno. Večeras želimo moliti pjevajući pučke korizmene pjesme. Korizmeno vrijeme je vrijeme obnove savjeza s Bogom. A to znači ponovo povjerovati i uzdati se u Božju ljubav i vjernost. Gospin plać je od davnina poznata pjesma u kršćanskom svijetu. U našoj kulturnoj baštini sačuvano je više obrada. Na koncertu ćemo čuti samo dio Gospinog plaća jer je cijeli preduh za koncert. Skupine će se izmjenjivati pjevajući, pa zato poslušajmo. Oh!
Sfânta Maică,
Iisus, Sfântul,
Glory.